naše građane da izađu na izbore. I zovem sve one i ljude dobre volje da izađu na izbore, da ne ostanu doma. Da ružno vrijeme ne bude razlog da ostane doma. Iz jednostavnog razloga ostati doma znači da i dalje imamo okove oko nogu koje nam je vezao HDZ. Da imamo okove korupcije. HDZ uživa kad vidi da smo na dnu po svim parametrima u EU. Mi ne uživamo. Jednako tako, puno ljudi mora donijeti zaista dobru odluku. Kroz našu povijest je bilo niz trenutaka i bilo je niz loših trenutaka. No međutim, ja se nadam da ćemo se 18. travnja probuditi u jednoj boljoj Hrvatskoj. Hrvatska koja nudi nadu. Hrvatskoj gdje vodimo računa o poštenju, o perspektivnoj Hrvatskoj. Hrvatskoj iz koje mladi ne odlaze. U Hrvatskoj gdje umirovljenici ne dobivaju samo mrvice sa stola. Jednako tako, puno njih je pokaralo ovu Hrvatsku, ali niko tako jako i tako postojano kao HDZ. Stoga, imate priliku, birajte Rijeke pravde, Rijeke pravde dolaze, birajte opciju koja zna, koja hoće, koja može, koja želi nuditi novu, bolju budućnost ovoj zemlji. Izađite na izbore, Rijeke pravde dolaze.